Dobar dan svima. Dakle, kratak komentar na odlazak s mjesta čela USKOK-a gospođe Vanje Marušić. Meni je jako interesantno kako oporba, i ona lijeva ili desna, ovo ili ne komentira ili govori o njezinom odlasku sa žaljenjem. A ja ću napraviti jednu interesantnu usporedbu. Slučaj Dekanić, nisam njegov advokat, ali evo, interesantna usporedba. Slučaj Dekanić i slučaj Marušić. Slična situacija. Tko je vozio? Tko je vozio? Dakle, 100.000 kuna šteta, zataška se. A sa strane oporbe imamo iznimno mlake izjave. Jako, jako znakovito. Dakle, radi se o dvostrukim mjerilima. A imamo dva slučaja. Vožnja, pitanje tko je vozač, slučaj Dekanić. Vožnja, pitanje tko je vozač, slučaj Marušić. I s tim moram reći, što se tiče slučaja Dekanić, koliko ja znam, ponovit ću, nisam advokat, kod slučaja Dekanić nije bilo troška po državni proračun. Ovdje je bilo, ne puno, svega 100.000 kuna. I možda se ovdje zaključim s ovog mjesta još jedan puta pitanje gospođi Zlati Hrvoje Šipek, što je sa kaznenom prijavom za Peđu Grbina, neka se konačno očituje, dao sam joj u ruke kaznenu prijavu, pa neka se očituje po tom pitanju. Evo, hvala lijepo, ako imam pitanje, tu sam. Pa to ne da je razlog za odlazak, nego definitivno, ali to je interesantno kad imate jedan eklatantan primjer, ne znam koju bi riječ potrebio, pa čak kriminala, kad neko troši državni novac zbog svoje krivice, znači kad je on napravio grešku, sudar konkretno, e onda se traži nešto više. Pa što treba tražiti više? Ljudi moji, ta osoba nije da ostane uopće u USKOK-u. Samo interesantno je sada da ja treba reći USKOK-u da istraže čemu se tu radi. Ali evo, sutra će opet gospođa tada raditi USKOK-u, pa neka možda se angažira oko svog slučaja. Nek se ispita tko je vozio i gdje su nestale naše pare. Je li vi imate neku informaciju da možda zaista nije on vozio ili to govorite samo tako? Da, kolege iz oporbe su dosta jasno ovdje komunicirali kod slučaja Dekanić, postavili su pitanje tko je vozio. Ja ga isto legitimno pitanje postavljam, tko je vozio? Ja ne znam gdje se nesreća dogodila, ne znam u koje se vrijeme dogodila, znam samo činjenice u privatne svrhe i znam da je državna odvjetnica bila u automobilu. Sve ostalo mi je jedan veliki upitnik. I znate da nije nitko slušao? Pa kažu tako, tako su rekli mediji, vi ste to napisali. Ali nitko nije službeno o tome izvijestio. Pa evo ovako. E, bravo, izvrsno. Sad ja vas... Pa, dobro, možda insinuiran, ali ajmo ovako, ne, mislim da sam pročitao, sad ćete me uhvatiti za nešto. Dakle, ovako, evo ja vas medije potičem da se malo ispita tko je vozio automobil. I jedna interesantna paralela Dekanić-Marušić i interesantan ono pila naopako u slučaju Dekanić-oporba i danas oporba. Danas oporba traži neku mistiku, a neće komentirati jednu činjenicu koja je loša, koja je grozna zapravo, da netko koristi državni novac da bi sanirao štetu koju on skrivio u privatno vrijeme. Ali u slučaju Dekanić imamo sljedeće svjedoke koji su njega vidjeli kako vozi, da čovjek je bio istražen da je vozio i ja je njegov odvjetnik. I ovdje će svjedoci, i ovdje su svjedoci nešto vidjeli, ne bi ona to nikad rekla. Dakle, da nije ona došla kod Zlate Hrvoje Šipek i rekla joj za ovo skrušeno. Dakle, neko ju je vidio, neko ju je izdao, netko ju je otkucao. Ili netko ih je otkucao. Dakle, nije ona došla zbog toga što je imala grizodušje. To je jako bitno. Dakle, nije... Što je policija radila u cijeloj toj priči koja je izašla na očinu? Dobro pitanje. Evo, pitanje za Ministarstvo unutrašnjih poslova. Što je radila policija po ovom pitanju? Evo, to je jedno pitanje, pa da vidimo je li policija bila, nije. Dakle, za sve prekršaje ne treba biti policija, dakle, može se sami europsko izvješće o nezgodi i tako dalje. Ali ovo je, pazite, ali bitno je da je neko 100.000 kuna uzeo iz državnog proračuna, kao Peđa Grbin nedavno 50.000 kuna, i ja želim institucije da se pozabave ovim slučajima. S Peđom Grbinom 50.000 kuna i gospođom Marušić 100.000 kuna. Eto, hvala lijepo.